Biblija ili Božja riječ je skup knjiga ili knjižica koje su se počele pisati 1500 godina prije Krista. Mojsije počinje pisati prvu knjigu o Jobu u pustinji i završava se sa knjigom Otkrivenja koja je pisala negdje 70. godine nakon Krista. Biblija je ne samo Božja riječ, ona je i ljudska riječ. Znači, Biblija je božansko-ljudska riječ. Kako? Pa Duh Sveti je dao ljudima Bibliju u a oni su svojim jezikom, kako su znali, pisali tu Božju riječ. Znači, kao što je recimo Isus božansko-ljudski spasitelj, tako je Biblija božansko-ljudska riječ. Dok kod drugih religija, jedan je pisac i on dobiva citate i piše jednostavno citate bez svog uplitanja svoje osobnosti i po tome se razlikuje, znači, Biblija od drugih vjerskih religija i u tome je, znači, Biblija superiornija. Druga stvar, vi recimo nemate u Bibliji nijednu glupost, dok kad uzmete samo literaturu ili nekakve knjige o bilo čemu stare 200-300 godina, vi znači hrpu gluposti. To isto dokazuje da je Biblija božanskog porijekla. Isto tako u Bibliji imamo oko 300 proročanstava koji su se doslovno ostvarile u Isusu Kristu u Novom Zavjetu. Znači, gdje će se Isus roditi, kad će se Isus roditi, od koga će se roditi, da će biti raspet među zločince, da će biti pokopan među bogatima. Vi imate čak recimo mjesto njegovog rođenja 2 Betlehema. Biblija jasno govori koji Betlehem Efrata, a Efrata znači košara kruha, a Isus je naš kruh živi, što je jako lijepa simbolika. Dalje imate recimo o Isusu govori da će biti raspet na križu, stotinama godina prije nego što je križ, Asirci su križ izmislili, jer oni su bili majstori u mučenju, znali su recimo točno napraviti sprave koji su se što više mučili zatvorenike i ljude i zločince. Znači, križ je izmišljen te godine, a stotinama godina ranije su, recimo, jedan biblijski pisac je govorio o tome da će Isus biti raspet na križu. Isto tako, po čemu se vidi da je Biblija Božja riječ, da je nataknuta da je od Boga, je ta što Biblija iskreno govori o svojim junacima. Znači, vi kad čitate o biblijskim piscima, o ljudi kojima su učestvovali u biblijskoj povijesti, Biblija točno govori kakvi su bili, što su radili, znači ništa se ne zamotava, ništa se ne uvija, ništa se ne uljepšava onako kako je bilo i to jasno pokazuje da je Biblija Božja riječ. I u drugim religijama pisci drugih religija sve najljepše govore o svojim junacima. Dalje, recimo, imate dvije vrste znanosti. Imate znanost koja dokazuje Bibliju, imate znanost koja govori protiv Biblije. Svi znanstvenici većina znanstvenika koji su utemeljili znanost, su vjerovali u Boga. Znači, Pascal, Faraday, Newton i ostali su bili veliki vjernici. Newton je napisao više teološkog materijala nego znanstvenog. Kako je nastala moderna arheologija? Moderna arheologija je nastala tako što su djeca bogataša otišla na Bliski istok, oni su bili ateisti i htjeli su dokazati da Biblija nije Božja riječ, da je izmišljena. Što su više kopali, to su dokazivali da je Biblija i sve ono što je zapisano u Starom Zavjetu da je istina. Isto tako, recimo, Biblija govori o potopu. Sve religije imaju nešto malo o potopu, ali iskrivljeno, ali jedino Biblija daje pravu sliku o potopu. I kad uzmete, recimo, gdje god kopate, vi možete naći na nekakve fosile i mnoštvo fosila imate po cijelome svijetu. Kada jedna krava ili konj padne u nekakvu baru ili rijeku, ona se ne može fosilizirati. Ili će strunuti, ili će ju životinje pojesti. A fosilizirano znači da je trenutno zatrpano. Znači, govori se o tome, dokazuje se o tome kakav je bio vodeni agens. Iako ronite recimo na 30 metara, vi nemate nikakav pojam o nevremenu koji se možda dešava iznad vas. Ali recimo, kakvi su to vodeni agensi, znači koji su zatrpavali jata kitova. I sve životinje koje su nađene su iste, identične ovima danas, samo što su veći. To dokazuje tako da nije bilo nikakve evolucije. Znači, isto tako što dokazuje da je Božja riječ, a to je da je ona nada koja ne razočarava. Znači, vi kad pogledamo danas u život, svi nas lažu. Lažu nas naši dragi političari, lažu nas naši partneri, lažu nas u firmi, direktori, obećavaju nam plaće, a svi nas lažu.
A Biblija je znači, jedina stvar u našem životu koja nas ne laže. Znači sve što Biblija kaže istina, sve što je zapisano u Bibliji se već ostvarilo 100%. Znači nemate recimo nijedno proročanstvo da se nije ostvarilo. Isto tako recimo Biblija, što dokazuje isto tako da je Biblija Božja riječ. Znači Biblija pozitivno djeluje na naše zdravlje. Biblija snižava krvni tlak, Biblija djeluje sedativno na naš organizam. Isto tako, Biblija je jako dobra za dobar san. Sjećam se kad sam bio u bolnici u Vitici, razgovarao sam s jednim gospodinom i tako smo pričali o Bibliji, o njemu proročanstvima, raznim stvarima. Kaže on meni, dečko, sve je to u redu što pričaš, ali ja ne mogu da spavam. Kažem ja, dobro, u redu, evo ti moja Biblija. I uzeo moju Bibliju, čitao je prije spavanja i ujutro je prespavao do ručak. Kaže, mali, svaka čast, odsadi Biblija stalno pod mojim jastukom. Rekao, nemojte da samo bude pod jastukom, nego i čitajte. Kaže, oće. Nismo se više vidjeli, ne znam šta je s njim. Ali, mnogi ljudi su probali u svom životu da Biblija, znači, djeluje sedativno i čitanje Biblije, znači, prije spavanja ih umiruje i puno brže i lakše zaspu. Probajte to i vi i brzo ćete se uvjeriti u njen božanski učinak.